Lijepi pozdrav. Ako ste ženska ili muška osoba, sasvim svejedno, ali imate jednu, dvije ili tri bliske ženske osobe kojima doista vjerujete, s kojima ste toliko bliski da možete o svemu razgovarati, da nema ljutnje, da nema zamjeranja, onda ste vrlo bogata osoba koja to svoje prijateljstvo i bliski odnos sa ženskom osobom može zapravo iskoristiti kao dobru podršku za promjenu vlastitog single statusa već u narednih nekoliko tjedana. Na koji način to možete učiniti? Zamoliti za podršku i zašto, prije svega zašto žena to može pružiti. Ovaj put ću vam pročitati zaključak muškarca. Kako ne bi ja kao žena pričala o nama ženama, neka to učini muškarac. I to ću citirati gospodina Zorana Pilića iz njegovog novijeg naslova koji je odličan, ostavit ću vam ispod informacije. Žene su, poslije sam to do kraja osvijestio, daleko bolje od muškaraca u ulozi urednika i to ne samo u vezama, naprosto su bolje kao koordinatori, organizatori ili vođe u većini životnih situacija. Žene imaju bolji pregled terena, kako je to lijepo Zoran Pilić rekao. Pa ako imate tako neku ženu, onda iskoristite njezin bolji pregled terena i lijepo je zamolite. Znači, zamolite je za podršku na način da vam u naredna 2-3 tjedna, pošto ona vidi stvari koje vi niste svjesni, vjerujte mi, ona doista ima bolji pregled terena, dogovori nekoliko upoznavanja, ili ako imate više žena, neka svaka dogovori samo jedno ili dva, sa osobama, nekim novim osobama u vašem životu koje će biti realizirano stvarno onako kao slučajno, ali pod uvjetom da vi nemate pojma koga vam dovodi. Znači, ne smijete imati pojma. Zašto ne smijete znati? Zato jer ćete jedno na taj način moći iskoristiti one njezine uvide koje vi ne možete razumjeti. Naročito ako ste muškarac. Vi nemate pojma što sve mi žene vidimo, a vi toga niste svjesni nikad bi vam nacrtale. Dakle, iskoristite te njezine uvide, te njezine sposobnosti, neka vam dogovori susret na slijepo, makar da ćete se slučajno sresti u parku dok šećete psa. Makar da ćete se sresti u istom autobusu, tramvaju ili da ćete se sresti u istom kafiću ili negdje. Sve se to može dogovoriti. Ali morate otpustiti kontrolu, morate se prepustiti i vjerovati toj prijateljici, njezinoj prosudbi i uspjet ćete u ovome. Ovo doista može biti odlična šansa za neko dovoljno dobro novo poznanstvo da vas zaintrigira, da ga krenete produbiti. I ima jedan uvjet. Što god da se dogodi nakon što ta vaša bliska ženska osoba uloži napor i organizira to upoznavanje, vi morate preuzeti 100% odgovornost. Što god da se dogodi, ne smijete poslije reći što ste učinila. Ne. Odgovornost je 100% na vama. Vi za sebe preuzimate odgovornost 100%. I tako inače uvijek u životu treba biti, naravno. Dakle, ako ovo uspijete shvatiti kao igru, moći ćete se izvrsno zabaviti. Malo ćete se više družiti sa svojim bliskim ženskim osobama i upoznavati nove ljude. I to je sve što bi vam bilo potrebno da prekinete tu mrzovolju srca. A sada ću reći što je mrzovolja srca. Pročitala sam vam riječi Zorana Pilića iz dijela Morositas Cordis, što bi zapravo bila jedna rijetka kardiološka, dakle bolest srca, koju je Zoran Pilić u svom dijelu preveo kao mrzovolja srca. A u romantičnom smislu, znate li što je za mene mrzovolja srca? Pogledajte da li se tu nalazite. Ako se puno ljutite, puno zamjerate i kritizirate sebe i druge ljude i tražite greške i upozoravate na te greške non stop, ovo ti nije dobro, kako si to napravila? Pa dobro, kako se ti to oblačiš? Zašto si to učinila? Zašto si ovo učinila? Naročito ako ste muškarac, a i ako ste žena.
ako ste jako kritični prema sebi i drugima, ako puno zamjerate, ako se stalno s nekim nešto pravdate, svadljivi ste, onda vjerojatno jeste u tuzi i u mrzovolji srca, jer niste neke stvari koje ste već bi bilo dobro da ste isprocesuirali i riješili i otpustili i oprostili, vjerojatno niste. Ali ova nova poznanstva i malo više druženja pomoći će vam da se odobrovoljite i otpustite polako tu mrzovolju srca. A kako prestati žalovati, ostavit ću vam također jedan od mojih starih videa ispod, vjerujem da bi vam možda ipak moglo koristiti, predlažem pogledajte ga. Prestanite s mrzovoljom srca i pozovite na pomoć i podršku bliske ženske osobe, jer mi žene naprosto imamo bolji pregled terena. Iskoristite to.